reći što se događalo. Dakle, smisao i funkcija vijeća je da o najozbiljnijim stvarima koje se tiču pitanja državne sigurnosti i obrane razgovara ne nužno transparentno i pred javnošću, ne da kaže sve, ali da se bavi bitnim. Dakle, upozoravao sam u danima pred sastanak. Zašto sam predložio sastanak? Zbog niza problema koji se ne mogu niti prikriti, niti zatamniti odlukom o kupovini višenamjenskih borbenih aviona, što je dobra stvar, ali ne može cijela vojska i obrambeni sustav biti taoc te odluke. Dakle, problem je bio u stvari u dvije riječi, a to što znamo u dragi u detalje. Dakle, tražio sam predlagao da zajedničko priopćenje bude da je vijeće zaključilo da trenutno materijalno stanje oružanim snagama, materijalno ne duhovno, Republike Hrvatske nije zadovoljavajuće, te da je potrebno ulagati ozbiljne napore u cilju ravnomjernog razvoja svih grana i sastavnica oružanih snaga. To nije bilo prihvatljivo. U meni nije bilo prihvatljivo lakirovka, dakle mazanje očiju javnosti, tako da se tu nismo ništa dogovorili. A na drugoj sjednici Vijeća za nacionalnu sigurnost jesmo. Eto, to ste vidjeli cijelu proteklu godinu, dakle, na krilima ljubavi i kolosalnih odluka o kupovini aviona, najavljivalo su se neke druge stvari. Stvari koje su za naš obrani sustav užasno važne. I ja ovdje neću ulaziti u detalje, jer je kao vrhovni zapovjednik smatram tajnom. Ja određujem što je tajno. I nikada neću biti potpuno transparentan, ali i ova mala razina transparentnosti, nažalost, Plenković nije bilo dobro. Mnogo previše. Dakle, najavljivana je kupovina borbenih oklopnih vozila, određene marke, da sad ne spominjem američke. To je jedna vrlo velikodušna američka ponuda koja je ostala još kratko vrijeme, koja je višestruko jeftinija, višestruko, desetostruko od toga da kupujemo novo, koji je politički bitno za mene zbog suradnje sa Amerikancima, jer polako ih, dakle, škartiramo, a dobili smo od njih čuda, to je naprosto nestalo iz proračuna za ovu i sljedeće tri godine. Ne. Bez da je to najavljeno, a prije toga su mjesecima na političkim skupovima i obraćanjima, prije svega Plenković i ministar, ali i Andrej Plenković, govorili o tome. Da će to biti sljedeći, dakle, sljedeći korak dovođenja hrvatske vojske, posebno kopnene vojske, na jednu pristojnu razinu. Ništa od toga. Apsolutno ništa od toga. Naprosto ispalo je. S obzirom da prema hrvatskom ustavu, ja odgovaram za cjelovitost, neovisnost i integritet obrane Republike Hrvatske, ja naravno ne mogu preko takvih stvari preći kao da se ne događaju. One se događaju. Odnosno, ništa se sustavno ne događa. Dakle, ova vrsta mudrovanja, da se javnosti ne kaže ništa, mi znamo da je u našem narodu vrlo često mudrost druga riječ za panična strah od akcije. Dakle, mi trebamo akciju. I u okviru onoga što je moguće, ja želim da hrvatska vojska, bez obzira na prijetnju, pa možda nije trenutna ili nije trenutna, ne budu ubijeni golubovi, nego ljudi kojima smo dali maksimum koji možemo, a ne minimum. Prijedlozima za vojne izaslanike, to su ljudi koji predstavljaju hrvatske oružane snage u inozemstvu. Inače, oružane snage u inozemstvu u zemlji predstavljaju ja, vrhovni zapovjednik. Dakle, ministar vjerojatno računa da će mi nešto baciti preko plota, kako znam reći, ili na stol, i da će to potpisati. Samo vam kažem, dakle, kad ja krenem koristiti svoje ovlasti, što je napravio ministar bez obrazloženja, i ponizio i devastirao jednog uzornog časnika, neće biti dobro. Dakle, ja mogu mirovit svakoga. I o to način. I o to način. Ne, neću. Neću, dakle, to je pitanje ono vojničke časti. Koje neki ljudi ne razumiju. Dakle, riječ da trenutno materijalno stanje oružanih snaga Republike Hrvatske nije zadovoljavajuće. Čak ne, niti da je nezadovoljavajuće, ako nije zadovoljavajuće, i da je potrebno ulagati ozbiljne napore u cilju ravnomjernog razvoja svih grana i sastavnica oružanih snaga, nekim ljudima je tumači. I oko toga se nismo uspjeli.